Jato riba. Jato riba je skupina koja se kreće zajedno kao grupa. Ovo ponašanje jata karakteristično je za mnoge vrste riba u oceanima, rijekama i jezerima. Postoje razni razlozi zbog kojih ribe formiraju jata. Prvo, to je zaštita. Jato riba može pružiti zaštitu od predatora. Kada su u velikom broju, ribe su manje ranjive pojedinačnim napadima, jer je teže odabrati pojedinačnu metu između mnogih riba. Lov. Jato riba može olakšati lov na plijen. Ribama u jatu omogućava se lakše pronalaženje hrane jer više očiju može otkriti plijen, a zajednički napadi mogu povećati šanse za uspjeh. Orijentacija. Jato riba može koristiti kolektivno ponašanje za navigaciju i pronalaženje hranidbenih područja. Ovo je posebno korisno u dubokom moru gdje su orijentacijski znakovi rijetki. Socijalno ponašanje. Jato riba također može imati socijalnu funkciju. Grupiranje u jatu može pomoći u razmnožavanju, izbjegavanju konkurencije za resurse i učenju ponašanja od drugih jedinki. Termoregulacija. U nekim slučajevima jato riba može se formirati radi regulacije temperature. Grupiranje može pomoći u održavanju optimalne temperature tijela riba, a osobito u hladnijim vodama. Jata riba mogu biti vrlo impresivna i fascinantna za promatranje, a njihovo kolektivno ponašanje često privlači pažnju znanstvenika, ronioca i svih nas zajedno ljubitelja prirode.